Oružano nasilje životna je činjenica u Americi. Svake godine od oružja pogine tisuće ljudi. 46-godišnji Craig Stephen Hicks je navodno bio ponosan vlasnik oružja, ali često je znao dolaziti u sukop sa svojim susjedima, ponekad zbog povećane buke, ponekad zbog parkirnih mjesta i navodno je prezirao vjernike općenito. Ali na bdjenju u svijeće u Washingtonu ožalošćeni su uvjereni da su Razan Abu Salha, Jusor Muhammad i Dea Barakat bili meta jer su bili muslimani. Ovo je bio zločin iz mržnje, bez obzira na koji način to mediji prikazuju. Mi nećemo odustati dok se ne istjera pravda za Razan i Jusor. Nakon što je jedan policajac usmrtio nenaoružanog crnca u državi Mizuri prošle godine, predsjednik Barack Obama pozvao je na poboljšanje odnosa policije prema amerikancima afričkog porijekla. U petak prije nego što je Bijela kuća objavila svoju izjavu, turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan javno je doveo upit jednodnevnu šutnju predsjednika Obame o ovim ubojstvima. Ako nakon ovakvog incidenta, ovakvog napada, ostanete šutjeti, onda će i svijet šutjeti sprem vas. Mnogi se ovdje pitaju što bi se dogodilo da je naoružani muškarac bio musliman, a žrtve ne muslimani. Stručnjak za terorizam David Schenzer je prokomentirao da je slučaj bio obrnut mi bismo uz pomoć ministarstva domovinske sigurnosti i obavještajnih službi istraživali tu osobu pod pretpostavkom dok se ne dokaže suprotno da je možda povezana s nekom međunarodnom skupinom nazivanje ovih ubojstava zločinom iz mržnje ne samo da bi moglo povećati kaznu već i potvrditi tvrdnje američkih muslimana da su oni uobičajena žrtva fanatizma na pogrebu Mohamed Abu Salha, otac dviju žrtava, pozvao je FBI na istragu. Razgovarao sam s odvjetnicima i s profesorima prava. Ovaj slučaj je nesumljivo zločin iz mržnje i ja neću sjesti i šutjeti dok to ne dokažem. Želja mu je ispunjena. FBI je otvorio vlastitu istragu o ovim ubojstvima.